potpredsjedniče. Kolega Bunjac, u svom izlaganju rekli ste da sam Zakon o arhivima i arhivskoj građi neće riješiti problem i tu se s vama slažem jer Ministarstvo kulture sa ovolikim proračunom i sa spoznajom da veliki dio arhivske građe još uvijek nije predan Državnom arhivu, i sami ste rekli nedostatni prostor, ljudi i sve ostalo, i na taj način pokazujemo jednu nebrigu, dugogodišnju nebrigu prema arhivskoj građi i o tome da se sačuva naše blago, istina o različitim događajima. I HSS je posebno zainteresirana da imamo otvorene arhive jer evo i ovih dana 19. i 20. veljače ćemo obilježiti i podsjetiti javnost na pogibiju hrvatskih mučenika, seljaka koji su se tada podigli protiv onog režima koji je radio tiraniju na selu i nije se čak ni znalo gdje su ti ljudi sahranjeni koji su tada pobijeni, i ta istina mora izići na vidjelo, ne samo ta nego sve žrtve koje su pale i svi oni problemi koje smo imali sa totalitarnim režimima moraju biti vidljivi kako znanstvenicima koji istražuju ovo područje, tako i onima drugima koji su zainteresirani. Naravno da na ovaj način mi ne možemo riješiti problem, a čak se usudim reći, kao što je rekao i profesor Milotić na Odboru za zakonodavstvo, da na ovaj način, obzirom da nije provedena procjena učinaka propisa, odnosno nije osigurano dostatno novca za provedbu ovoga zakona, da ovo možemo, ovaj zakon navesti pod parolom "brigo moja, pređi na drugoga", jer stvaratelj arhivske građe, jedinice lokalne i regionalne samouprave će morati digitalizirati arhivsku građu, prostor napraviti, opremiti, postaviti ljude, jedinice lokalne i regionalne samouprave kao ni drugi stvaratelji na lokalnom terenu nemaju novca za to, i zato mislim da stoji ova sintagma "brigo moja, pređi na drugoga". Hvala. Hvala.